otićemo samo do Trebinja, na primjer. Jel' tako? Da pozdravimo našeg Dubravka, Dubravko Hristos, Vaskrse. Vaistinu, Vaskrse, pozdrav iz Trebinja, pozdrav iz doma porodice Sarić. Mi smo došli ovdje kod našeg prijatelja Aleksandra Sarića da vidimo kako on, njegova supruga, 4 djece proslavljaju ovaj najveći hrišćanski praznik. Sara, Hristos Vaskrse. Vaistinu, Vaskrse i dobro mi došli u naš dom. Sara, kako Sarići proslavljaju Vaskrse? Pa, radosno mogu vam reći, jutro smo bili u sabornom hramu, Bogu se pomolili i pričestili, onda smo došli ovdje u kući, pripremili hranu, pripremili trpezu, na Veliki petak smo, kako običaj i nalažu i naša tradicija, djevojke i supruga su farbali jaja, mi muški smo pripremali hranu za Vaskrs i sada ćemo da sjednemo i da ručamo i da se Bogu pomolimo i da poželimo zdravlje i sreću i slogu našoj porodici i našem svom narodu srpskom, da se pomolimo Bogu i za naš narod na Kosovu i Metohiji koji nam je dao i ostavio naš vladika Atanasije, da smo sa njima i dušom i srcem i molitvom. Sara, kod vas Sarića uvijek veselo. Porodica zaista jedna vedra, raspoložena, a evo i za velike praznike vi ste stalno na okupu. Pa jesmo, vazda, kad god možemo sjedimo i skupljamo se i veselimo se i kad ima prilike i kad nema. Mora biti veselja. Moram te nešto pitat, znam da si se borio za udruženje 4+, da si posebno isticao majku, moramo i tvoju suprugu istaći isto. I ona je jedna vedra žena koju kad god sretnemo nasmijana, koliko je ona stup ove porodice? Pa naravno, ona je stup naše porodice, inače, i ona je i u proteklim godinama snosi sav teret, tu smo mi kao podrška, ona je najveća podrška našoj porodici i tako. Još ću te nešto pitati, poznat si malo i šire po ulogama u filmovima, sjajan si kuvar, glumio si na Mliječnom putu, šta je teže danas biti to što si radio sa strane ili odgajati svoju porodicu? Pa vidite, kako god okreneš moraš malo glumiti, suđe, razumijete. Najbitnije je da čovjek drži do svoje porodice, prije svega. A sve ostalo, sve što radiš, radi ljudski. I mora ispast onda kako treba i tako. Sara, hvala. Tu je i Stefo, naš prijatelj Sarić. On će nam reći kako su to Sarići proslavili današnji veliki praznik. Hristos Vaskrse. Jutro smo bili u crkvi i potucao sam se s jajima sa braćom i sestrama i ovim putem bih želio da čestitam Vaskrs ocu Luki u manastiru Karno. Hristos Vaskrse. Evo, dragi gledalci, toliko iz Trebinja. Još jednom Hristos Vaskrse, vaistinu Vaskrse i da čestitamo našoj i vašoj BN televiziji 25. rođendan.